Drugo mjesto, drugo mjesto. Treće mjesto je osvojio gospodin Branko Kindl. I prvo mjesto kupa grada Đakova je osvojio gospodin Zlatko Filaković. Krećemo sa dodjelom nagrada sa kategoriji A, odnosno do 39 godina. Nagrada će dodijeliti rođak i šolom našeg pokojnog Zlatka Kneževića. Gospodin Branko Kindl. Prvo mjesto je osvojio gospodin... Dva treća mjesta su osvojili... Zlatko Lepur. Nagradu za drugo treće mjesto je osvojio naš jedan veliki prijatelj, gospodin Rado Mirče. Utrke. Dobro. Drugo mjesto je osvojio mladi perspektivni stolnotenisa stolnoteniskog kluba Sibir, Domagoj Čanić. I apsolutni neprikosnoveni vladar kategorije do 39, gospodin Marić iz Kikinde. Nastavljamo sa dodjelom nagrada 40 do 59 godina. Kao i dijelimo znači, nagrade za dva treća mjesta. Jedno treće mjesto je osvojio Đorđe Stanić iz Novog Sada. Drugu nagradu treće mjesto je osvojio gospodin Darko Popović. Drugo mjesto je osvojio jedan domaći stolnotenisač, gospodin Mačešić. I osvajač prvoga mjesta, ladies and gentlemen, Branko Cvetković Cvele. Sve nas ispričamo, otišli su podatrati.
Pehar za prvo mjesto iz ove kategorije zbog neozbiljnosti osvajača ostaje u trajnom vlasništvu organizatora. U kategoriji 60+. Treće mjesto su usvojili gospodin Zvonko Rilu koji nažalost otišao, njemu smo dali pehar. Drugo mjesto Vjekoslav Markovčić. Treće mjesto Vjekoslav Markovčić. Drugo mjesto je osvojio stomatanisač iz Slavonskog Broda, Ahmetović Sefo. I prvo mjesto, Branko Cvetković Cvera. Apsolutni vladari, apsolutne kategorije, trećeg memorijala. Dakle, kao što sam rekao, apsolutna kategorija, najbolji četvrti u apsolutnoj kategoriji je bio Daniel Mustafić. I da dodijelimo nagrade za glavni turnir apsolutne kategorije. Treće mjesto, vječiti osvajač trećeg mjesta, Dragan Knežević iz Osijeka. Thank you.
osvajač drugog mjesta, također jedan poluteniisač iz Kikinde, Neša Đukić Đuka. I osvajač prvog mjesta apsolutne kategorije trećeg memorijalnog turnira Rac Knežević Đakovu, Valentin Bazeno. Svake godine, osvajač prvog mjesta u apsolutnoj kategoriji, također dovoljno je i prelazni pehar, koji je organizator, ponavljam, ponudio, tko ga tri puta zaradom osvoji dobio u trajno vlasništvo. Znači, Valentine, imaš još dvije godine da dolaziš u Đakovo na turnir i osvajaš prvo mjesto. Ja sam siguran da ti knez to neće dozvoliti na godinu.